Prva točka dnevnog reda bila su vijećnička pitanja, pa se tako Marko Potrebica osvrnuo na ovogodišnji dan državnosti. Svjedoci smo da u gradu Dubrovniku osim čestitke od strane predsjednika gradskog vijeća i vas kao gradonačelnika, se nikakvi prigodni programom nije obilježen dan državnosti. Ja bih vas zamolio da odgovorite danas na koji način će grad Dubrovnik dostojno i kojim programom obilježiti dan pobjede domovinske zahvalnosti, dan neovisnosti, kao i dan dubrovačkih branitelja. Ima puno praznika koje bi trebalo na neki način dogovoriti. Evo, ja predlažem da gradsko vijeće, pošto voli baviti protokolima i pošto voli donositi pravila igre, da zajedno sa mnom, sa našim stručnim službama se dogovorimo kako sve državne i gradske blagdane napraviti. Vijećnik Marinko Vlahinić upitao je gradonačelnika kada će se kvalitetno sanirati prometnica na Ilinoj glavici na kojoj uslijed veće količine kiše nastaju oštećenja. Andro Vlahušić kazao je kako će se navedeni problem riješiti nakon sanacije Zagrebačke ulice. Svoje pitanje uputio je i Blaž Pezo. U predizborno vrijeme, čak i nešto prije, jer je vama izbori su i predizborno vrijeme već počeli prošle godine u 9. mjesecu, obećavali ste šakom i kapom. Tako ste rekli da ćete završiti vodovod u gornjim selima i da ako tako ne bude, a rekli ste neki rok, onaj proljeće ove godine, da ćete onda plaćati svima vodu i da će i voda biti besplatna. Vlahušić je odgovorio kako će se tijekom srpnja dovesti voda u sela Ljupče, Gromače i Klišavo. A vatrogasci i vodovod će besplatno, nakon što voda u gornja sela, ova tri sela dođe u tijeku srpnja mjeseca, onda sva druga sela Dubrovačkog primorja će dobiti količinu prosječne vode koji su bili za proteklu godinu potpuno besplatno. Ivan Viđan gradonačelnika je pitao je li moguće uvesti više pješačkih prijelaza i autobusnu stanicu na potezu od placa do autobusnog kolodvora. Ispred solske baze sad ne može napraviti nova autobusno stajalište. Od kružnog toka do autobusnog stajališta se nalazi vrlo kratko razdoblje. U samom kružnom toku ne možemo napraviti. Raditi pješačke prijelaze u svakoj ulici je po nama i po prometnim stručnjacima i kontraproduktivno. Na Lapackom kružnom toku česte su prometne gužve. Slijedom toga vijećnica Čale Mratović upitala je sljedeće. Da li će grad i kada pristupiti barem privremenom rješenju do konačnog postavljanja semafora za pješake, s obzirom da je tamo situacija, prođe jedan auto, jedan pješak, što toliko zaustavlja promet. U srpnju mjesecu će biti postavljen semafor u Lapadu sa novom regulacijom koji će omogućiti da pješaci prolaze samo u onim vremenima kada to bude prometni stručnjaci predvidjeli prometnim rješenjem. Sudeći po odgovorima gradonačelnika i zamjenika, mogu se očekivati brojne promjene na gradskim ulicama i okolici, o čemu će posvjedočiti vrijeme pred nama. A s obzirom na vremensko trajanje jučerašnje sjednice, pregled najvažnijih donesenih zaključaka pogledajte sutra u vijestima Dubrovačke televizije.